Dame i gospodo, sazivam ovu sjednicu sa samo jednom točkom dnevnog reda, a to je krađa predsjednika Tuđmana. Ono što mi uljeva povjerenje, ja ćemo brzo riješiti slučaj, jest činjenica da su nadzorne kamere snimile počinitelje. Perišić i Rakitić ulaze u grobnicu, dok ih Modrić i Mandžukić čekaju. Dobar dan. Dobar dan. A ne, ne, to smo samo tako stavili malo crvene boje zbog atmosfere. Okupili smo se danas ovdje da položimo kamen temeljac za novo zatvorsko krilo. Zahvaljujući našem zatvoru, mladi ljudi neće morati iseljavati iz ovog kraja, nego će svoju perspektivu vidjeti upravo ovdje u našem zatvoru.